Ovo svjetsko prvenstvo, motivirani svi skupa, jednostavno pripremljeni za svaku utakmicu. Jednostavno uvijek govorim od početka, mislim da općenito treba neko imati malo sreće u životu, tako treba biti i u nogometu, ono što nas je zapravo i poslužilo u Rusiji. Imamo kvalitetni igrače, potencijalni igrače, mislim da smo stvarno super dobra ekipa, ali ako to ne pokažemo u pravim trenucima, pravim na terenu, onda to zapravo ništa ne znači. Mislim da možemo ponoviti rezultat Rusije, ali mislim da je glupo o tome uopće pričati i najavljivati. Mislim da bi je sigurno bilo drago da prođemo skupinu, onda šta Bog da i nadam se lijepim uspomenama. Sigurno da u konkurenciju napadu, da su svi super dečki, super igrači. Mislim da u nogometu u svakom klubu na svijetu da je jasno da imaš konkurenciju s tog razloga. Mislim da je to sasvim normalno. To je zdrava okolina, dečki te zapravo na takav način i motiviraju, tako da mislim da je to sve super. Ne mogu ja tu nešto konkretno reći, da sam trener, onda bi vam odgovorio na to pitanje, ali s obzirom da nisam trener, onda ne mogu ni odgovoriti na to pitanje. Mislim da više manje svi znamo, ne bi dečki bili tu u hrvatskoj reprezentaciji da nemaju fenomenalnu kvalitetu, svi znamo kakvim se igračima radi, tako da mislim da je Hrvatska puna potencijalnih pravih tehničkih, psihičkih stvarno igrača koji su spremni igrati na najvišem nivou što je svjetsko prvenstvo. Ništa, rekao sam, mislim, ponavljam se već više puta, mislim da sigurno 95% nogometača na svijetu su svi svjesni da mislim da Leo Messi je najbolji igrač koji ikad igrao i kročio nogom na terenu i koji pokazao nešto što vjerujem da se nikad više neće zapravo tako nešto, tj. Takav igrač roditi. Iz tog razloga navijam za njega, ali u nekim svojim računicama mislim da će to možda biti Brazil. Pa sigurno da svakom igraču znači podrška trenera, jedna od najbitnijih stavki odnosa trenera i igrača. Sigurno da svaki igrač koji se osjeća slobodnije će dati maksimum na terenu. Eto, mogu reći da ja sam tu motiviran, neopterećen, spreman dati sve za hrvatsku reprezentaciju, nadam se da će to tako i biti i da se možemo kasnije onda veseliti lijepim rezultatima. Moram iskreno reći da sam čak i očekivao gore vrijeme. Mislim da ova 2-3 dana što smo već ovdje, da smo se čak i solidno priviknuli. Na neku našu sreću vidim da par puta je zapušen neki hladni povjetarac. Tako da recimo u glavi mislim da smo svi spremni, vrijeme neće biti nikakav problem. Možda ćemo se i prehladiti na stadion, ako je tako klimatizirano kako govore. U svakom slučaju očekivao sam puno gore, mislim da smo zapravo 100% spremni svi. Uvijek Europsko svjetsko prvenstvo se odigrava na kraju sezone, mislim da u ovom trenutku igrači nisu toliko umorni, mislim da će svi zapravo pucati od energije i mislim da će svjetsko goriti. Pa dobro, igrali smo u trećem mjesecu, smo bili ovdje Istro. Moram iskreno reći, stvarno da je bilo, to jest temperatura unutar stadiona stvarno bila ugodna, tako da s toga nekog razloga, ako će se to zapravo ponoviti, ne znam, nismo bili na stadionu, nismo trenirali, stvarno iz tog razloga mislim da neće biti nikakvih vremenskih prilika koji će nas igrače ograničavati u svojim izvedbama. Jedino, eto, nadam, ovi koji će biti možda malo sa strane, stvarno mislim da će se prehladiti.